mi se gori od ključika tamo. Si podio? Jesam, da. Držiš tako, ja ću skazati kada pustiš. Drži pritisnuti to. Puštaj, puštaj. Poterajte malo iz kaveza. Je li ima negdje nekog? Mislim da nema više ništa. Čekaj, moram da prekontrolišem. Vidi ispod kartona da nema nekog. Ovdje, ja? Gore, ne? Taj je bio prazan, tu nema ništa. Taj je bio prazan, ne? Ovdje se svijetiš. Jesu. Boreš tu navigaciju. Vidi gdje je jat. Gdje su golubovi, vidi. Došli, nema nigdje. Kupi na stranu malo? Ne, otiši. Gdje sam? Veš? Ajmo do navigacije. Čekaj da idemo, dobro. A moraš malo vidjeti. Malo izgledati, čekaj malo primjerim. Kako to ne može da vidim? Tako, tako malo izgleda. Čekaj, sad ćemo napraviti.